dobrodošli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Nova svijest je zasnovana na novoj duhovnosti. Ova nova duhovnost temelji se na novoj svijesti o sebi, u kojoj se više ne doživljavamo kao biće odvojeno od svemira i prirode, već se osjećamo povezano sa svim. Psihoduhovni model psihosinteze, koju je razvio Roberto Assagioli, talijanski liječnik, psihijatar i pionir transpersonalne psihologije i terapije, temelji se na takvoj novoj duhovnosti. Stoga nudi suštinski vodič na putu do takve nove svijesti. To je u skladu sa tezom Teilharda de Chardina da evoluciju treba posmatrati kao razvoj ljudske svijesti. Pitanje prirode duhovnosti ne može se izvesti iz pitanja ko sam ja? Duhovnost je stanje svijesti. Oblikuje ga ono što i ko vjeruje da je u svojoj suštini kao osoba. Duhovnost na kojoj se zasniva psihosinteza odgovara novoj samosvijesti, koju pored Assagiolija kao takvu definiraju i drugi duhovni učitelji. Benediktinac, zen majstor i mistik Willigis Jäger govori o promjeni paradigme, što znači da ljudi žive u novoj paradigmi, u svijesti o novoj samopercepciji. Stara paradigma kaže: ja sam čovjek koji ima duhovno iskustvo. Nova paradigma kaže: ja sam duhovno biće koje ima iskustvo čovjeka. Ova izreka izvorno dolazi od Isusovca i filozofa Teilharda de Chardina, koji je nešto poput vizionara nove svijesti prema kojoj se čovječanstvo kreće u svojoj evoluciji. Zbog ovih teza mu je zabranjen ulazak u crkvu. Psihosinteza se zasniva na novoj paradigmi i u skladu s time formuliše: čovjek je duša i ima tijelo, osjećanja i misli. Pojmovi kao što su duša i duhovno biće samo su pojmovi koji opisuju nešto što u osnovi ne možete opisati, ali možete sami doživjeti. Kako kaže zen mudrost, oni su samo prsti koji upućuju na mjesec. Mjesec je iskustvo koje se ne može izraziti riječima. U budizmu se govori o budinoj prirodi. U hrišćanskom jeziku misticizma ovo iskustvo se naziva Hristova svijest. Isus je čovjek u ovome svijetu. Hristos je božanska svijest koja nije odvojena od Boga. Ja i Otac smo jedno. Mistici svih religija su nam dali ovo iskustvo jedinstva u prošlosti. Ono nadilazi ego svijest koja se zasniva na dualističkom razmišljanju. Iza sebe ostavljamo iluziju odvojenosti od cjeline, prirode i svemira. Misticizam, koje su institucionalne crkve protjerale iz religije, uporediv je sa psihosintezom. Pored Roberta Assagiolija, Abraham Maslow je također jedan od njenih očeva. Iskustvo koje je u pitanju na ovom nivou svijesti nazvao je vrhunskim iskustvom.
Kao rezultat svog iskustva, on je hijerarhiji potreba koju je razvio dodao termin samotranscedencija, što je u početku pokazivalo samoaktualizaciju kao najviši nivo razvoja. Kasnije je također koristio termin samospoznaja da opiše najviši nivo u ljudskom razvoju. Samospoznaja se zasniva na potrebi da se iskusi ko je u svojoj pravoj prirodi. Promjena paradigme koju navodi Willigis Jäger dovodi do nove interpretacije duhovnosti, koja u osnovi nije nova. Identično je onome što su mistici svih religija prenijeli u prošlosti, naime da se više ne radi prvenstveno o vjeri, u viši autoritet, u Boga od kojeg je neko odvojen, već o dubokom iskustvu povezanosti i jedinstva sa nečim što je veće i sveobuhvatnije od bilo koje slike o sebi s kojom se poistovjećujete. U svojoj srži ovo iskustvo poručuje da osoba nije odvojena od cjeline svemira, već dio njega. Takvo mistično iskustvo nije dostupno samo ljudima poznatim kao mistici. Mnogi ljudi su već imali takvo iskustvo, a da toga nisu bili ni svjesni. Većinu vremena duhovnost se izjednačava sa religioznošću. Međutim, religije su povezane sa sistemima vjerovanja koji pojačavaju ovu odvojenost. Treba vjerovati u Boga koji je pandan. Stoga se na budizam ne gleda kao na religiju, jer Buda nema Boga. Kao rezultat toga, jedan od najvećih zen majstora, Huang Po, kaže: postoji samo jedan duh, ništa ne može postojati izvan njega. Mistično, psihosinteza iskustvo, da se ne odvaja od ovog jednog duha, nego jedno s njim, vodi buđenju iz svakodnevne svijesti, ka povezanosti i jedinstvu sa ovim jednim duhom koji se može izjednačiti sa Bogom, koji je također u kršćanskom jeziku nazvan je sveprisutan. Ali sveprisutnost ne može isključiti ljude. I za hrišćanske mistike Bog je identičan sa ovim jednim duhom. Ono što sprječava ljude da se probude za ovu novu duhovnost, kako prevladati te prepreke i kako može doći do transformacije svijesti, cilj je sljedećeg videa. I ako se već niste subscribe-ovali na ovaj kanal, sada je pravo vrijeme to da uradite. I tako podržite moj daljnji rad. I ako vam je se svidio ovaj video, stisnite like. Hvala svima na pažnji i veliki pozdrav. Do idućeg videa.